Poštovani gledatelji, dobar vam večer, hvaljen Isus i Marija. U večerašnjem izdvojenom o aktualnoj temi, sve očitijem manjku socijalne interakcije među djecom i mladima. Zašto do toga dolazi, kako prepoznati problem, kako problem riješiti, te zašto naši mladi često uz svoj stvarni identitet grade i onaj virtualni. Pogledajmo uvodni prilog koji je pripremila naša ekipa. Tijekom pandemije djeca su bila još izloženija elektroničkim medijima, a ponajviše se popularizirala društvena mreža TikTok, i to među populacijom od 4 do 15 godina. Recentna istraživanja pokazuju da djeca provode više od sat vremena dnevno na toj aplikaciji koja im zapravo pruža video sadržaje koje oni kasnije oponašaju. Isto tako, recentna istraživanja pokazuju da oni najviše koriste mobitele, mobilne uređaje za korištenje takvih i sličnih aplikacija, i isto tako istraživanja pokazuju da svako treće dijete koristi elektroničke uređaje neposredno tijekom obroka ili prije odlaska u krevet ili odmah kada se probude ujutro. Pretjerana izloženost društvenim mrežama može dovesti do izoliranosti i manjka komunikacije, a može uzrokovati i slabi uspjeh u obrazovanju. Naravno, mi ne želimo reći da ako je neko izložen društvenim mrežama da je to nešto loše, svi mi koristimo društvene mreže, ali moramo znati stati. Osoba se može jednostavno izolirati i naći u tom virtualnom svijetu u kojem više ne prepoznaje ono vani. Dakle, ne prepoznaje više svoje prave prijatelje, nego se samo druži u virtualnom. To se često događa tijekom igranja videoigara kod dječaka. Dakle, oni jednostavno misle da su sa tim osobom pronašli nekakve zajedničke točke, oni im odgovaraju, rade aktivnost koja im se sviđa, imaju zajedničku aktivnost i onda izoliraju sve ostale. Tako da zatvaraju se u taj neki svoj prostor i kasnije naravno da se to može reflektirati na buduće zaposlenje, jednostavno da neće imati možda razvijenu tu socijalnu stranu kao netko ko nije toliko izložen i ne stoji toliko sati ispred ekrana. Društvo za komunikacijsku i medijsku kulturu stoga provodi razne aktivnosti za prevenciju štetnih posljedica izloženosti društvenim mrežama. Mi pružamo razne edukacije, ali ne samo učenicima, već i učiteljima, knjižničarima, stručnim suradnicima i krenuli smo održavati edukacije i umirovljenicima. A što se tiče učenika, naglasak uvijek stavljamo na prevenciju elektroničkog nasilja koje danas, nažalost, jako se proširilo. Često u stvarnom svijetu nećemo nekome reći u lice ono što mislimo, ali na društvenim mrežama podaci pokazuju da su svi hrabri, tako da stoje ispred ekrana, imaju tipkovnicu i pišu ono što im prvo padne na pamet, ne razmišljaju da će to neko pročitati i da će to nekoga povrijediti. Najvažnije je posvijestiti si da odgoj uvijek počinje u obitelji. Stoga je i u području medijske pismenosti uloga roditelja nezamjenjiva. Društvene mreže djeca koriste vrlo rano, čak neka koriste od 3 godine, ali to svakako roditelji dopuštaju. Pretežito onda koriste, idu preko profila roditelja, oni im jednostavno puste mobilni uređaj u ruke. Međutim, po iskustvu i škola svoje profile djeca čak otvaraju u 1. ili 2. razredu osnovne škole. Iako znamo da regulativa kaže da osobe koje im nemaju 13 godina ne bi trebali imati profila na društvenim mrežama. Mi vjerujemo da roditelji danas imaju možda manje vremena jer jednostavno rade, imaju svakakve obaveze, ali trebali bi svakako vršiti određenu kontrolu. Regulirati vrijeme korištenja medija ili na neki drugačiji način. Naravno, tu je važna funkcija i učitelja, a i roditelja da nekako to mogu zajedno ukomponirati i da opet imaju nekakav nadzor, odnosno bitno je da znaju što im djeca rade kada su na takvim uređajima i kada koriste medije. Iskrena komunikacija između djeteta i roditelja može spriječiti neželjene posljedice, pri čemu je najvažnije da uz vremensku uvijek postoji i kontrola sadržaja kojemu je dijete izloženo.
U studiju pozdravljam Mariju Granić, psihologinju u udruzi Pragma. Dobar vam večer, dobrodošli u Izdvojeno. Hvala vam puno na pozivu. Gospođo Granić, evo događaje koje proživljavamo, koje smo proživljavali, zasigurno ostavljaju posljedice i na naše mentalno zdravlje. Mogli bismo reći da i danas kao ljudi drukčije živimo. Promijenili su nam se životne navike, živimo užurbanije, digitalnije, rekao bih čak u nekim slučajevima i neurednije. Kako se to odražava konkretno na vaš rad kao psihologa, kao nekoga tko je u svakodnevnom kontaktu s ljudima koji traže takvu vrstu pomoći? Pa evo, ovo je pitanje dosta dobro odgovoreno u prvom dijelu. Zanimljivo je da se drugačije danas percipiraju i problemi i drugačije problematike i muče mlade i roditelje. Živimo u užurbanijem društvenom vremenu gdje su trendovi zaista brzo promjenjivi i nekako smo više nego ikad povezani s drugima, a sve manje u kontaktu s njima, sve manje povjerenja, a sve više prisutnih ljudi oko nas, što u virtualnom svijetu, što u onom stvarnom. Taj psihološki teret o kojem pričamo je zapravo nešto što definiramo kao suočavanje sa stresom, koliko imamo naših kapaciteta s kojima možemo prevladavati stres, tim je bolje. Znači, tim se bolje suočavamo s problemima, ali s obzirom da živimo u pandemijskom vremenu, ne možemo izostaviti svjetska zbivanja koja utječu na nas indirektno. Ako se o tome ne razgovara, posebno mladi i djeca to nakupljaju u sebi, traže zapravo odgovore kad vide da i odrasli nemaju odgovore, ali šute o tome, onda se stvori jedna velika vrsta tjeskobe, čak i u nekim trenucima panike. U tome svemu su očekivanja i dalje jako visoka. Živimo u svijetu mogućnosti, ali zapravo u realnosti nemamo svi baš jednake mogućnosti i onda se stvara taj jedan rascijep između onog što bismo htjeli, što možemo, što nas trenutno muči, što su trenutno naši problemi, što su naši tereti. Tako da u savjetovanju se baš osjeti dosta. Problematika je zahtjevnija, problemi su kompleksni, složeni, zahtijevaju dugotrajni rad i nekad je, posebno u zadnje vrijeme, puno bolja preporuka psihoterapija koja se razlikuje od savjetovanja nego samo savjetovanje koje se bavi na neki način s jednim problemom koji je naš stresor u svakodnevici. Tako da puno je preporuka da ih šaljemo ili dalje ko se javlja sa baš težim problemima, problematikama, ali opet s druge strane nastojimo sve više usmjeravati na globalnoj razini tu svijest o važnosti mentalnog zdravlja. Radimo individualno, ali nastojimo ljudima posvijestiti da ovaj teret kojeg osjećamo nije nešto što muči samo jednu osobu, nego smo svi pod time. Pa je onda i lakše kad smo zajedno u tome. Dakle, definitivno možemo govoriti o uzlaznom trendu kada je riječ o broju. Možete li možda staviti u korelaciju kako je to bilo prije, 4 ili 5 godina, kako je danas, konkretno u vašem savjetovalištu u udruzi Pragma? Puno je veća potražnja. Evo, nama je jako teško što moramo puno ljudi, puno novih korisnika odgađati recimo već sad za jesen. To je znači 5-6 mjeseci čekanja za nekoga ko možda ima stvarno probleme koji zahtijevaju hitni rad. Nastojimo barem onda povezivati s drugim ustanovama, s drugim institucijama koje se bave isto tako psihoterapijom, savjetovanjem i to je recimo naš globalni rad. Ali je zaista potražnja velika, sreća pa i ponuda dobra trenutno, samo što nažalost evo neki si mogu omogućiti plaćanje, neki ne mogu pa traže na temelju ovakvih savjetovališta besplatan pristup, što je u jednu ruku i dobro, a u drugu ruku stavljamo se u poziciju je li imamo pravo na pomoć kad nam je jako potrebna ako nismo financijski u toj poziciji. Ali evo, rekla bih stvarno da ima puno pomoći, da ima jako puno i dostupno je, posebno tu u Zagrebu, i predavanja i radionica, edukacija prije individualnog rada, što je svakako dobro prije nego se krene individualno raditi. Barem kroz takve edukacije prepoznati koji je konkretno problem s kojim idem u savjetovanje. A opet s druge strane proširili smo se i na cijelu Hrvatsku, imamo Zoom, imamo Skype, što smo sad naučili koristiti, što je jedna jako dobra posljedica vremena u kojem jesmo, jer imamo zaista komunikaciju s ljudima iz cijele Hrvatske, iz otoka i zahvaljuju svakodnevno što nastavljamo online radionice provoditi, jer njima je to nešto što je stvarno prije bila nepoznanica. Tako da evo, puno dobrog smo dobili, unatoč tome što je evo, mentalno zdravlje ipak recimo sad dosta u krizi. Znači li to da ta povećana potražnja pomalo i destigmatizira psihološku potrebu, odnosno brigu za mentalno zdravlje? Kako uopće uvjeriti ljude da je to nešto normalno?
Kako brinemo za fizičko zdravlje, tako bismo trebali brinuti za mentalno. Pa evo, uvjeravanje je apsolutno nešto u čemu ne uspijevamo. Ljudi se mogu uvjeriti u nešto samo ako sami to žele prihvatiti, ali apsolutno je preporuka nešto na čemu je psihoterapija i savjetovanje postala destigmatizirana. Dosta razgovaraju, mi to vidimo i korisnici koji dolaze recimo iz nekih sličnih okruženja, vidimo da raspravljaju o tome kako im je na savjetovanju, da dijele svoje iskustva, posebno ako su ta iskustva bila ugodna. Tako da većinom čuju od drugih ljudi, sve ohrabreni smo i osnaženi smo razgovarati o tome da smo ranjivi jer smo shvatili da smo svi ranjivi. Našli smo se u pandemiji gdje nije bilo bitno kakav je vaš status, svatko je bio u riziku i sad isto. Tako da smo shvatili da svi trebamo pomoć, da nije grijeh pogriješiti, tražiti pomoć. Znači, ako nešto ide iznad naših kapaciteta, postoji netko ko možda može dati neke smjernice koje mogu upaliti, ali barem djelomično olakšavati. Tako da, evo, zanimljivo je da smo u kontekstu tog traženja pomoći i psihoterapije i savjetovanja, nekako, kao što je jedna psihologinja rekla, mi bolje znamo kako napraviti kad se pojavi krv, kako se ponašati nego kad su suze u pitanju. Kao da nam je to ono automatsko izbjegavanje. I onda na neki način kad vidite fizičku ozljedu, znate korake kako sanirati, kako se postupati, kako napraviti, koga zvati, doktore, liječnike, gdje ići. A kad je u pitanju mentalno zdravlje, samo zato jer nešto ne vidimo, ispada da to nešto nije bitno. A živimo danas u svijetu gdje je ono što se pokazuje na van jako važno. I naravno sad sve više je porasti tog trenda da dijelimo na neki način i ono što nije toliko bajno, što je i izvan tog našeg reda kojeg predstavljamo drugim ljudima, ali kažem, tu treba imati dobre granice prije nego se takve stvari iznose u javnost. I živimo u svijetu gdje je neugodno možda pokazati svoju ranjivost, svoju krhkost, svoju ograničenost. Spomenuli ste da postoje i grupna savjetovanja i individualna savjetovanja, kako se ona razlikuju i kada pristupiti kojem obliku savjetovanja. Pa, otprilike na našim predavanjima i radionicama, edukacijama uvijek nastojimo spomenuti kako izgleda savjetovanje, što ono obuhvaća, koje su bitne smjernice ako se želite uključiti u savjetovanje. Ipak to zahtijeva neku vrstu preuzimanja odgovornosti, dolaženja na vrijeme, redovitost. Mi radimo s mladima od 14 do 30 godina, to su često adolescenti koji možda još uvijek ne mogu izvršavati sve svoje obaveze jako odgovorno kao što mi od njih očekujemo. Tako da na neki način to se dosta razlikuje i grupna savjetovanja i individualna, za što je pojedinac trenutno spreman, što mu je potrebno. Radi se inicijalna procjena prije uključivanja u išta. Znači, prvi susret je samo informativni da vidimo je li osoba spremna za to i onda nakon toga svakome se pristupa individualno. Nakon toga radimo daljne upute. Rekli ste najviše radite sa djecom i mladima, pa evo možete onda iz prve ruke reći koji su to najučestaliji problemi s kojima vam se oni javljaju? Sad su to širi spektar je problema u pitanju, ali recimo da je njihova izloženost drugima danas puno veća nego ikad prije bila. Prisutnost te publike od 0 do 24 na društvenim mrežama je nešto što značajno utječe na njihovo samopouzdanje, samopoštovanje. Ako nemaju dobru podršku u obitelji, traže podršku tamo. Nisu baš često svjesni da iza tih imena ne moraju biti ti pojedinci, da su jako često to lažni profili koji se predstavljaju možda s dobrim namjerama, a ne moraju biti dobre namjere, a opet s druge strane tu je jedan veliki rastjep između onog kakvima se mi predstavljamo na društvenim mrežama, a što mi u realnosti jesmo. Jedna velika problematika je ta socijalna usporedba. Mi smo ljudi bića koja se uspoređuju, koja su sklona imitiranju drugih ljudi. I ovdje je jako važno biti svjestan da uspoređivanje nas s drugima nije nužno štetno. Mi zapravo svoje vlastito ja, svoje sposobnosti možemo procjenjivati kad vidimo gdje su drugi u odnosu na nas. Ali opet s druge strane, uspoređivati se s nekim tko je daleko bolji u nekim područjima, odnosno uzimati u pitanje ljude koji su i stariji od nas i koji su drugačijim okolnostima živjeli, odrastali i koji su kognitivnih sposobnosti, bioloških sposobnosti daleko drugačiji od nas, zapravo stvara jednu veliku
depresivnu epizodu, fazu gdje sam ja, zašto ja nisam takav, taj unutarnji kritičar se javlja i mladi se zaista bore s tim negativnim mislima. I zaista dijele to, meni jako drago što je sve više mladih koji se samoinicijativno javljaju. To je nešto što vjerujem da prije nije bilo toliko prisutno, većinom bi roditelji zvali i tražili pomoć, ali mladi nekako postaju svjesni da neovisno o tome koliko imate godina, problemi koji se javljaju, koji vas muče, ne znači ako ste mlađi da su vaši problemi nebitni. Isto tako ne znači ako ste stariji da imate više problema. Možda zapravo se gleda s druge strane, ako ste stariji možda ste već razvili dobre vještine da se nosite s problemima, a kod mladih je to drugačije. Oni kognitivno još uvijek nemaju tu zrelost da razmatraju posljedice za svoje djela, da donose racionalne odluke i njima zaista o tome treba pomoć. Dakle, primijetili ste da te mlađe generacije lakše možda verbaliziraju svoje probleme nego što su to radile neke prijašnje generacije. Da, apsolutno. Imam dojam da su puno bolje informirani. Takozvani milenijalci. Da. Dosta su dobro informirani. Meni je zanimljivo kad dolaze u savjetovanje s jako puno informacija i čak nekim pretpostavkama što bi to moglo biti. U jednu ruku može biti simpatično, ali u drugu ruku ako prebrzo zaključuju da imaju neke ozbiljnije probleme, znate, mi smo ljudi skloni kad dobijemo neku dijagnozu, ok, sad imamo etiketu, identificirati se s tom etiketom i na neki način odbijati, preuzimati odgovornost za to stanje u kojem jesmo. Ako sam dobio neku dijagnozu, to nije možda trajno. Možda mogu raditi na tome da mogu normalno funkcionirati u svakodnevici. Tako da ta informiranost je super što i javljaju se i traže pomoć, kažem, dosta dobro poznaju svoje stanje u smislu da su otvoreni, priznaju, jako dobro surađuju i stvarno kad se sami jave baš se prepoznaje jedna, mislim u odnosu na prije, zanimljiva razina zrelosti u odnosu na tu adolescenciju koju često promatramo kao razdoblje bure i stresa, kad je sve vrlo buntovno, kad je sve vrlo nesigurno, kad mladi su u jako rizičnim pozicijama, ali nije baš uvijek tako. Evo ima i jako puno mladih koji traže pomoć i koji su spremni na rad na sebi. Spomenuo sam u uvodu da je manjak socijalne interakcije zaista prisutan problem kod mladih. Kako uopće uočiti kod djeteta manjak socijalne interakcije? Koji su to, možemo reći, signali koji upućuju da neko dijete ima problem s tim? Pa recimo danas da je to otežano posebno zato jer dijete ako je zatvoreno u svoja 4 zida, ako se otuđuje, ne mora biti odmah prvi signal da nema prijatelje, da nema društvo, jer to društvo može biti i na mrežama koje ne vidimo, ali opet s druge strane prepoznajete to u njihovim socijalnim vještinama, u tim emocionalno-socijalnom reguliranju, kako prepoznaju vlastite emocije, kako prepoznaju tuđe emocije ili znaju imenovati kako se osjećaju. Što navode recimo u nekim situacijama gdje je socijalna procjena važna. Recimo djeca se danas jako boje tih situacija gdje netko drugi procjenjuje njihove sposobnosti. Sve više tjeskobnih pojedinaca koji ne mogu zadovoljiti vlastita očekivanja roditelja, onda očekivanja profesora, nastavnika. To se zna razvijati toliko daleko do razine paničnih napadaja prije testova, prije ispitivanja. Kažem, to je dosta, opet u jednu ruku manjak socijalizacije, podrške prijatelja, ali kad su svi u istom tom kalupu, kad je svima tako teško, zapravo svima im treba podrška. I onda je manjak socijalnih interakcija apsolutno nešto gdje dijete kad se pojavi prvi problem se pronađe kao samo na svijetu, ne zna kome se javiti, ne zna kome se povjeriti. I njegovo nesudjelovanje u aktivnostima, izbjegavanje izazova, enormni strah od neuspjeha zapravo dugoročno dovode do toga da se izolira, da se isključuje iz onog svijeta koji je zapravo potencijalno u njegovim očima i opasan. Jer ako se bojim neuspjeha, onda ne ulazim u situacije gdje me netko drugi može procjenjivati i gdje mi može dati neku kritiku. Tako da roditelji mogu nakon nekog vremena brzo uočiti ako je dijete striktno fokusirano samo na školu, poslije škole ide automatski doma, nema nikakvih aktivnosti poslije, nema nikakvih ambicija, nema znatiželje, nema hobija, niti nekih želja kako se uklopiti u društvo, kako potražiti aktivnosti u kojima je dobar. Roditelji mogu prepoznati da je možda riječ o problematičnoj socijalizaciji, manjku socijalnih vještina i super je što se kod djece to relativno dobro i usvaja i razvija čak i kad se malo kasnije primijeti. Ima li tu neke razlike možda u dobi i spolu? Možemo li govoriti o nekoj skupini djece i mladih koja je posebno možda ugrožena? Pa recimo da po pitanju, na primjer, ovog virtualnog svijeta i tog problematičnog nošenja sa stresom, dosta su izložene djevojčice problemima, na primjer, vanjskog izgleda.
Dječaci na neki drugi način imaju svoju potrebu da na neki način se dokazuju. Ima jako puno onih koji dijele i loše i negativne komentare drugima, ali ono što konkretno u mojem radu trenutno uočavam je problem kod djevojčica, djevojaka, kasnije adolescenci zbog tog izgleda, kako nas drugi ljudi percipiraju, kako sam ispala na fotografijama, jesam li stavila neki filter ili nisam, pa ti ideali mršavosti koji se naglašavaju, nešto povećani postotak poremećaja u prehrani. Ima tu dosta tih pozadinskih, kažem, to je jako bitno sad kakva je podrška okoline, nisu svi u tom problemu, ali ono što je uočeno u odnosu na prije je apsolutno vezano za taj segment kako izgledam, a opet s druge strane i velika jedna razina nezadovoljstva vlastitim tijelom, ali i svojim globalnim sposobnostima. Ponekad se događa ako ne skupe dovoljan broj reakcija, lajkova, da onda jednostavno znaju ili biti tužni, utučeni ili izbrisati tu fotografiju koja nije možda polučila onakav uspjeh kako su oni htjeli. Dobro, govorili smo o spolu, a o dobi? Ima li kakve razlike? Osnovnoškolci, srednjoškolci? Pretpostavljam da su tu adolescenti malo više koji su u pubertetu. Da, upravo to. Adolescenti su malo više. Čak bih rekla da je sad adolescencija kao da je zakoračila malo ranije, da je krenula malo prije. Tako da viši razredi osnovnih škola i otprilike početak srednje škole su period kad dolazi do tih velikih mogućnosti za rad. Ja bih to htjela promatrati kao mogućnosti za rad jer se tu puno tog može naučiti, puno se tog može djecu podučavati, a opet s druge strane puno situacija u kojima oni dolaze zapravo u koštac s tim problemima da pokažu vještine koje im trebaju. Koliko obiteljska situacija pomaže ili odmaže u tom procesu? Pretpostavljam ako se djetetom nitko ne bavi, onda je problem teže rješiv. Treba li onda raditi i s roditeljima i kako uopće izgledaju ta savjetovanja? Jesu li roditelji prisutni, nisu ili su sama djeca tamo? Kad imamo maloljetnike u pitanju, uvijek na prvi susret dolaze roditelji i ono što često bude slučaj i jako je zanimljivo da na tom prvom susretu i roditelja i dijete pitate koja su očekivanja, koji je razlog uključivanja u savjetovanje. I zapravo na neki način uvijek je dijete malo tiše u odnosu na roditelja i onda nakon toga kad imamo susret samo s djetetom, adolescentom, onda je zanimljivo da je problem zapravo nešto potpuno drugo. Da razlog zbog kojeg je prvi susret bio na neki način koncipiran, radi čega smo se sastali, je skroz drugačiji, da nema uopće veze s onim što je roditelj spomenuo, da donekle ima preklapanja, ali djeca drugačije percipiraju svoje probleme i sad u tom manjku komunikacije obitelj naravno da može i pomagati, ali može puno odmagati. Ako nema komunikacije, ako je ona usmjerena isključivo na kritike, na postavljanje prezahtjevnih očekivanja od djece, imamo probleme sa tim ostvarivanjem roditeljskih želja preko dječjih sposobnosti koji nisu nužno u suglasju i radimo puno predavanja za roditelje. Evo baš smo sad u zadnjih mjesec dana imali cijeli jedan ciklus radionica za roditelje, uključili su se i odgajatelji i svi oni koji rade s mladima i s djecom i bilo je preko 1000 sudionika koji su stvarno i sami izrazili da im je teško razgovarati s djecom jer ne znaju se staviti u njihove cipele. I to je sve teže i nama kad pogledate da su djeca sve bolje informirana, imaju sve više izvora informacija. Ako vi niste prisutni u tom svijetu, ako barem nemate neke početne informacije što je to Instagram, što je to TikTok, vi ne možete shvatiti to dijete. Vi ako se ne pokušate na neki način suosjećati s njim ili barem probate sebe staviti u njegovu poziciju, jako teško možete razgovarati s njima da oni misle da je vama stvarno jasno o čemu oni govore. Tako da je tu i manjak edukacije, ali opet i manjak komunikacije o tome što govore. Sad ste dijelom dali naslutiti odgovor na moje sljedeće pitanje. Što se općenito promijenilo u odgoju djece kada bismo usporedili danas i unatrag posljednjih 50 godina? Spomenuli ste informacijsko-digitalno doba koje sigurno uzima tu veliki danak i sigurno da je to veliki jedan faktor u dječjem životu. Mislim da bi na ovo pitanje mogli najbolje odgovoriti kad bi imali roditelje koji su davno imali malu djecu i ove koji su sad u toj poziciji. Zanimljivo je da roditelji izvještavaju da se samo u par godina puno stvari promijenilo u odgoju. Razlika 5 godina da je totalno drugačije nego što je bilo s prvim djetetom, da je drugo u skroz drugoj poziciji.
Da, to digitalno doba nas je, ne bi rekla zateklo, ali malo nas je iznenadilo. Mislim da nismo bili spremni na sve te vještine koje vuče sa sobom. Velik jedan izazov je to što sam spomenula na početku, vidljivost. Kao što su djeca podložna prihvaćati to što vide, kao to je tako i to je idealno i sigurno je tako i u stvarnosti, tako su i roditelji. Imate danas jako puno fotografija idealnih obitelji koje stvarno na van funkcioniraju fenomenalno. Rekli biste da su to radne navike i organizacija posla samo takva. A opet s druge strane, postavlja se pitanje ako ostavljaju 5 minuta videa recimo njihovog funkcioniranja doma, što je sa svim onim ostalim satima i minutama u danu. I to ne vidimo i to ne znamo. Rijetko ko iznosi svoj kaos pred druge. Iznosimo samo ono kad je isključivo dobar red. I tu i roditelji malo padaju u zamku. Mislim da to zapravo nema osobe koja ne pada u tu zamku. Pronađete nekog koji je donekle u sličnoj poziciji koje vi, onda se uspoređujete s njim. I sad se tu naravno javlja problematika da imamo prezaštitnički nastrojene roditelje, sve više roditelja koji ne dopuštaju djeci da se osamostale, koji dovedu, i danas smo u Hrvatskoj prema zadnjim istraživanjima imamo djecu odnosno odrasle koji žive do 33. 34. godine s roditeljima, nikad ne odu od njih čak i ako imaju mogućnosti da se odsele. I sad se postavlja pitanje u komu je točno problem? U tome što djeca ne žele odlaziti, u tome što roditelji preuzimaju odgovornosti za njih, ne žele im dopustiti da pogriješe. Čini se da su roditelji danas ne mogu dozvoliti sebi da dijete proživljava neku kratkoročnu emocionalnu patnju, neki kratkoročni stres jer nešto nije dobilo. I onda osiguravaju okolinu u kojoj djeca imaju fenomenalne uvjete, u kojima djeca mogu sve ostvarivati, a to nije realna okolina. Jer dijete kad tad dolazi u okolinu gdje se pojavljuje... Gdje ćete život izudarati. Da, točno tako. I onda ako cijelo vrijeme vi palite svjetlo kad se dogodi neki mrak i onda dijete kad se nađe u mraku ni ne zna gdje se pali svjetlo. I onda ne možemo ni očekivati od djece kojima niste dozvolili da grade svoje vještine da ih imaju jer ste ih vi umjesto njih gradili. Mi smo imali dosta slučajeva i roditelja koji su onako bespomoćno tražili pomoć i izlaz iz situacije kad je bila online nastava gdje su zaista umjesto djece radili i zadaće i bili negdje u kutku kad su bila ispitivanja i vidite da ni njima nije drago radi toga i da ne znaju ni sami, ali ne mogu dozvoliti da dijete padne razred, ne mogu dozvoliti da ima loše ocjene, što će netko drugi reći. Koliko god smo mi otišli davno iz tog, kao recimo, mišljenja što će selo reći. Još uvijek smo mi na neki način u tom virtualnom selu. Pogotovo u malim sredinama. Da. Tako da informacija je gomilu sa svih strana koje netko može o vama reći, a nitko ne provjerava informacije pa ste svjesni da će vrlo vjerojatno svi povjerovati tome. Da. Kako biste općenito ocijenili institucionalnu podršku djeci i mladima, ali i njihovim roditeljima u tom segmentu? Pa ja bih rekla da ono što smo i spomenuli djelomično na početku, puno je više potražnje, a institucije nastoje osigurati svima pomoć koju bi htjeli. Evo ja iz susreta s kolegama koji rade po školama vidim da su oni zaista prebukirani. Da oni, koliko god imate stručne suradnike u školama koji se zapravo brinu za 700, 800 djece, koji provode radionice s roditeljima, s nastavnicima, s profesorima, oni zaista nemaju vremena posvetiti se svakome. Rekla bih da se institucije zaista trude i nastoje što više raditi na tom promicanju i izgradnji programa za mentalno zdravlje, za unapređenje mentalnog zdravlja, ali to nekako sve, s obzirom da vrijeme brzo prolazi, odnosno brzo se društvo mijenja, a za ovakve stvari treba dosta vremena i onda na neke probleme odreagiramo prekasno. Tako da koliko god institucije mogu, nastoje odgovoriti na potrebe društva, ali bi rekla da apsolutno nedostaje stručnjaka. Da smo malo možda radimo uštede na krivim mjestima. Ovdje imamo jako puno djece na 3-4 suradnika, ako i toliko. Čak sve škole nemaju psihologa. I to je nešto što je apsolutno problem. Imamo djecu s potrebama, imamo djecu s poteškoćama u razvoju. Bolja dijagnostika je dovela do toga da prije uočavamo probleme, ali onda bi trebali bar bolje raditi preventivne programe, prije odreagirati, malo više raditi na toj prevenciji, a ne samo na intervenciji. Više puta smo tijekom emisije spomenuli tu izloženost društvenim mrežama, digitalnom prostoru. Ono što je zanimljivo je da mladi na društvenim mrežama grade svoj jedan novi, paralelni virtualni identitet uz ovaj svoj, možemo reći, offline identitet koji imaju. Što to konkretno znači i što stoji uopće iza te težnje da se stvori novi ja
Pa evo, jedna od brojnih definicija depresivnih raspoloženja, epizoda je kad pojedinac shvati da njegovo idealno ja je daleko, odnosno stvarno ja je daleko drugačije od onog idealnog. Kad se pojavi jedna ogromna provalija između ta dva stanja, najčešće se takvi problemi i rezultiraju epizodama i tjeskobe, i depresije, i anksioznosti, ali evo, u jednu ruku bih rekla da danas ne možete ni funkcionirati u društvu ako nemate barem negdje taj profil, virtualni. Sad, koliko vi toga iznosite, to je apsolutno svačija odluka, individualna. Mislim da problem kod djece je što oni kognitivno još uvijek razvijaju područje prefrontalnog korteksa koje je odgovorno za donošenje odluka, racionalno prosuđivanje, rezoniranje, da njima zaista nedostaje malo tu smjernica što stavljati gore. Znači imamo i mi dosta u Pragmi smo se susretali sa adolescentima koji su prosljeđivali raznorazne fotografije upitnih sadržaja i informacija. Drugim ljudima nisu smjeli, nisu s druge strane ni znali, nisu nikad doveli u pitanje da to nešto što ne smiju raditi. I onda se i oni nalaze u problemu, i roditelji, i obitelji, to sve dovodi kasnije i do kaznenih prekršaja, do djela i do toga da oni već u svojoj adolescenciji imaju i neku povijest u policijskim izvještajima. To je nešto što dugoročno njih obilježava. A nedovoljno te digitalne pismenosti, socioemocionalne pismenosti upravo vodi do toga da je ovaj psihološki teret sve veći. Jer nemamo informacije. Koliko god imamo informacija u ovom vremenu u kojem živimo, u doba Google-a, recimo, informacija kao takva ništa posebno baš ne vrijedi. Ako vi nemate ovaj segment kritičkog prosuđivanja da skužite koja informacija zaista ima neku podlogu, ima pozadinu. A vremena je sve manje da bismo se mi bavili s tim koja od informacija koje dobijemo je ispravna, pa isto tako ti lajkovi u tom našem idealnom ja, virtualnom ja su doveli do toga da na lajk ljudi odreagiraju, odnosno u mozgu se aktivira centar za nagradu. Kao da ste zaista u realnosti dobili nekakvu vrstu nagrade za neku radnju, neku aktivnost ili u sportu, kao što se često zna pojavljivati. To je sve jedna velika problematika da taj jedan lajk zaista toliko znači pojedincu, da on odreagira ako ima manje od određenog broja lajkova, da se sve mjeri samo na tome. I neminovno je da bi u jednom trenutku se pojavio taj rascjep. To je jednostavno neodrživo dugoročno, jer se, kažem, trendovi mijenjaju. Ako niste u trendu, niste u društvu, dolazi do socijalne isključenosti, a onda se jako teško vraća nazad. Što onda savjetujete djeci i mladima? Je li apstinencija možda od društvenih mreža jedno od rješenja? Pa u ovom vremenu sad trenutno apsolutno ne, jer svi su tamo. Apstinencija bi mogla biti dodatno rad na tome da isključite pojedince iz društva. Više radimo na tome da prepoznaju dezinformacije, da prepoznaju lažne profile, da znaju kako postavljati postavke privatnosti. I to isto govorimo roditeljima, da znaju da postoje i roditeljski nadzori na internetskim platformama, da znaju da je jako dobro i korisno svakodnevno ili barem svaki tjedan provjeravati povijest pretraživanja na mobitelima kod djece. Zanimljivo je da prema nekim studijama samo 6 do 7% roditelja provjerava što djeca pretražuju. A opet djeca s druge strane znaju i za platforme gdje roditelji uopće do tih informacija ne mogu doći. Tako da što roditelji manje znaju po tom pitanju, a djeca više, tim je i obiteljska pozadina u riziku, jer je pitanje što dijete radi na tim mrežama. A s druge strane roditelji sve manje razumiju što je djetetu bitno, kako ono provodi vrijeme, zašto se ne druži vani s prijateljima, a opet je to na neki način onaj stariji segment kako smo prije. Sad barem kad pogledate, prije ste znali tko su utjecaji, tko su idoli vašoj djeci. Znali ste otprilike kad pokupe neka ponašanja gdje su ih mogli pokupiti, ili u vrtiću ili od prijatelja u parku, znate otprilike s kim su se družili. Danas djeca imitiraju ponašanja od milijardi ljudi na internetu, vi ne znate od kud to dolazi, ne znate koga oni slijede. Mi smo čak imali jednu zanimljivu radionicu sa srednjoškolcima gdje smo tražili da nam opišu svoj uzor, koji je njima uzor, zbog čega je taj netko njima uzor. I zanimljivo da smo dobili više od pola radova u kojima je uzor bio netko, evo, influencer, tiktoker, youtuber. Kažem, ne moraju to nužno biti loši sadržaji koje ti ljudi dijele, ali ako vi ne znate tko su ti ljudi, vi se morate prvo informirati da biste znali što je djetetu bitno, za što on smatra da je vrijednost imati u svojem životu. Sada ste spomenuli da bi roditelji trebali provjeravati povijest pretraživanja. Kako naći tu neku zdravu granicu
između te zdrave brige, zdrave provjere, a opet s druge strane da to ne postane neko paranoično uhođenje djece. I to je danas veliki izazov roditeljima. Jer opet treba im ostaviti i neko povjerenje u njih. Da, to apsolutno bi bilo dobro pratiti prema onim razvojnim fazama djece. Znači biti svjestan u kojim trenucima mi koliko god smo možda danas unaprijedili svoju konekciju s drugim ljudima, koliko god smo prisutni svugdje i možemo više i želimo više, mi dalje smo kognitivno, biološki, neurološki prilično slični ljudima od prije. Na isti način se razvijamo. Znači nećemo ništa prije razviti kritičko razmišljanje ili te kognitivne funkcije koje nam trebaju samo zato jer imamo internet. Tu bi bilo dobro biti svjestan u kojem dijelu razvoja dječjeg odrastanja djeca mogu shvatiti što. Što znači taj dječji egocentrizam recimo kod 4-godišnjaka? Što su zapravo ti tantrumi kod 3-godišnjaka? To bi bilo dobro, na neki način ne treba biti u svemu stručnjak. I daleko od toga i mi koji radimo s djecom i koji smo u području mentalnog zdravlja prepoznajemo situaciju u kojima netko drugi bolje barata s takvim problematikama i šaljemo dalje. Ali je tu jako važno imati informacije ne na svim izvorima, nego na onim koji su provjereni i donekle pratiti razvoj što bi dijete već moglo u dobi, realno dijete kad progovori, kad već može reći da i ne, vi njemu već možete tad ponuditi slobodu izbora. Ali što znači ta sloboda izbora? Vjerojatno mu ne ponudite slobodu da ozlijedi sam sebe, nego slobodu, na primjer, želiš li se igrati s ovom igračkom ili s nekom drugom, želiš li čitati ovu slikovnicu ili neku drugu, to je ta sloboda prikladna za njegovu dob. I na taj način regulirati kasnije. Kako se dijete razvija i za što je ono spremno, tako dozvoljavati i dozirati slobodu, autonomiju koju ima, a paralelno s to imati cijelo vrijeme taj roditeljski zdravi nadzor, naravno. Cijelo vrijeme govorimo o tim psihičkim mentalnim posljedicama, odnosno posljedicama na mentalno zdravlje. Međutim, posljedice se osjećaju i u fizičkom smislu. Manjak kretanja dovodi do pretilosti djece i tu se, nažalost, ne možemo pohvaliti nekom statistikom u Hrvatskoj. Da, evo ako se ne varam, nedavno sam vidjela informaciju da je preko 67% Hrvata pretilo. To je jedna visoka brojka, a s druge strane u savjetovanju imam iskustvo djece, odnosno posebno djevojčica koje imaju određene poremećaje u prehrani, posebno recimo anoreksija i taj ideal mršavosti koji se naglašava. Živimo u nekom dobu ekstrema, recimo, da nema ničeg između. Ili ste uspješni ili niste uspješni, ili ste dobri ili niste dobri. Nema ove gradacije. I isto tako ni nema tog, čak i to fizička aktivnost, šetnja kao takva, i to se malo izgubilo. Sve manje ljudi šeta radi šetnje. Eto, samo zato jer je to svrha kao takva i gdje možete zapravo tijekom tog hodanja od stana do posla jako puno stvari promišljati, jako puno stvari odvojiti sebe od problema koji vas čekaju ili s kojima ste se bavili. Tako da se tu nastoji na neki način naglašavati ljudima da je hrana osnovno pokretačko gorivo za neku aktivnost. Hranom ne liječimo emocije, ne hranimo emocije, jer tu se javlja taj prvi problem poremećaja u prehrani. A opet s druge strane, aktivnost ne znači da morate biti izvanredni sportaši u nekom području. Aktivnost kao takva je nešto u čemu uživate dok se paralelno krećete. Mislim, čovjek ima fiziološku potrebu, znači jako bitnu potrebu za kretanjem. Isto kao što se pojavi brzo i frustracija, iznemoglost, iscrpljenost ako dugo ne jedete, ako nemate dovoljno tekućine, isto tako se organizam u nama odreagira kad nema kretanja. A sve ide prema tome da smo sve više doma, radimo od doma. Za školu smo isto tako na neki način morali pribjegavati tome da je online, ali evo, sad kad se stvari polako vraćaju normalno, da se prisjetimo, ok, ono staro normalno bi možda ipak sad se trebalo i po pitanju kretanja vratiti. I to je nešto što možete naglašavati, kažem, ljudi nažalost ponekad prekasno shvate te stvari ili ih problemi koji se pojave u zdravstvenom smislu tek tada aktiviraju. Tako da i dalje tu problem, nemamo prevenciju. Imamo tek kasnije intervenciju. I dobro je da imamo barem nešto, ali dugoročno gledano malo više unaprijed razmišljati, da i mi budemo spremni prije nego se pojavi problem usvojiti neke zdrave navike. Kakav je osjećaj kad u savjetovalištu uspijete riješiti problem kod djeteta, kod mlade osobe i koliko otprilike u prosjeku taj proces traje? Pa recimo da u prosjeku između
2 do 4 mjeseca ako su neki problemi koje možemo na tjednoj bazi jedanput proraditi, ako smo svjesni da je samo to problem, ako uz to imamo i relativno dobru podršku obitelji. To je sasvim dovoljno. Znači, otprilike, ajmo reći, idealno bi bilo 3 mjeseca. Ovo za uspjeh kod rješavanja problema, rekla bih da mi to nikad ne postignemo, da to jedino taj pojedinac koji dolazi može sam posvjedočiti ako je on uspio. Najveći izazov je postavljati dobra pitanja i aktivno slušati ono što govore, bez da vi unaprijed, iako možda imate neku bazu znanja, bez da vi unaprijed pretpostavite što bi to moglo biti. Zapravo biti posebno na prvim susretima, dok još uvijek nema dovoljno informacija, svjestan da se ljudi sporo otvaraju i da neke najbitnije informacije kažu tek nakon mjesec dana. I tek onda shvatite, ako ste vi napravili neke hipoteze kojih ste se čvrsto držali, da to može sve pasti u vodu i krećemo iz početka. Tako da je jako važno to aktivno slušanje, koliko god se čini i zvuči onako vrlo trivijalno, nije niti malo, jako je teško i posebno kad je više ljudi u tom danu sa svojim problemima, treba čovjek ostati do kraja dana i prisutan i imati u fokusu sve te probleme, ali opet s druge strane kad oni nakon nekog vremena se jave, kad dođu na taj završni evaluacijski susret pa kad s nama podijele to da se ponovo dogodio neki problem, ali su ovaj put drugačije pristupili. Ili su se sjetili nekih pitanja koje smo i mi postavljali, nekih komentara i sad su probali na taj način riješiti probleme i za čudo sad im je puno lakše. I to je na neki način uspjeh. Znači nismo prevenirali probleme koji su se pojavljivali, ali ta njihova promjena stava prema problemu je zapravo cijeli proces kojeg nastojimo napraviti i baš kao što kaže Frankl, utemeljitelj logoterapije, kad situaciju više vi ne možete promijeniti, izazov je da promijenite sami sebe. Tako da ta promjena ovisi isključivo o njima i ona se neće dogoditi naravno ako odbijaju suočavanje s problemom, ako ostaju u svojoj zoni komfora. Tih sat vremena jedanput tjedno može biti vrlo idealno i može izgledati da smo puno tog napravili, ali onaj stvarni svijet čeka nakon što odu od nas i on puno duže traje nego ovih sat vremena. Pri kraju smo emisije, vjerujem da nas sada gledaju mnogi roditelji, pa evo možda nekoliko savjeta za njih kako odgojiti snažno mentalno dijete. Bitan i najbolji ključ je komunikacija. Ne toliko u smjeru stalnog dijeljenja savjeta i kako ste vi mudri i pametniji od svoje djece jer imate više iskustva, nego u smjeru spuštanja na njihovu razinu, shvaćanja u kojoj su oni poziciji, stavljanja u njihove cipele, komunikacija u smjeru shvaćam da ti je teško i bi li htio razgovarati o tome, ponuditi izbor, želiš li razgovarati, možda će tek kasnije dijete se otvarati i dobiti na neki način povjerenje, ali ne to rješavanje problema umjesto njih, izlaženje iz stresa umjesto njih, odbijanje toga da oni odrastaju, da oni trebaju preuzimati odgovornosti, da oni trebaju graditi radne navike, apsolutno dopustiti djetetu da odraste, da živi život i da pravi pogreške koje nisu toliko strašne, na kojima on može više toga naučiti nego što bi naučio da ih vi rješavate umjesto njih. Ali prije svega komunikacija, jer ovo što se vidi u radu, recimo u praksi, ovo što sam spomenula, da roditelji tvrde da je problem jedno, a djeca da je problem nešto potpuno drugo, zapravo govori koliko god zajedno živjeli oni na potpuno drugačijim planetama. I za sam kraj nekoliko savjeta za sve nas, svi oni besplatni, dostupni alati s kojima si možemo popraviti loš sat, loš dan ili možda loš tjedan. Pa evo glazba, za početak, puno se bavimo s tom temom u Pragmi. Glazba je jedan zaista fenomenalan alat, lako dostupan, jeftin, besplatan, jako često u kojem ljudi brzo otpuštaju probleme, čak i dobivaju neku validaciju za svoje emocije. Puno je tih tekstova u kojima možete pronalaziti odgovore na stanje u kojem je jeste, na neki način s drugim ljudima se povezivati, zajednički s njima proživljavati neke trenutke. Zanimljivo je da nas neke naše omiljene pjesme i glazbene preferencije zapravo vrate u vremena kad nam je bilo dobro ili lijepo, vrate one emocije od prije i to je dobro. Tako da evo i glazba i tjelesna aktivnost, druženje s drugim ljudima, sve više uživo. Znači, dobro je održavati komunikaciju online, ali susreti uživo su nešto što je toliko jednostavno, a pitanje koliko vremena tome posvećujemo. Tu ćemo stati, gospođo Krajanić. Hvala vam na gostovanju u Izdvojenom. Hvala vama.
Poštovani gledatelji, hvala i vama na pozornosti. Ostanite uz program Laudato televizije. Ostanite uz pregled dana koji slijedi. Sutra u Izdvojenom s vama je kolegica Tanja Maleš. Laka vam noć. Papa Franjo se u nedjelju prije molitve Anđeo Gospodnji u svome nagovoru osvrnuo na prispodobu o izgubljenom sinu. Kazao je kako nas ona dovodi do samog Božjeg srca, koje uvijek oprašta sa samilošću i nježnošću. Bog uvijek oprašta, a mi smo ti koji se umorimo od traženja oprosta, ali On uvijek oprašta. Govori nam da je Bog Otac koji ne samo da nas iznova prima u svoj zagrljaj, nego se raduje i slavi zbog svojega djeteta, koje se vratilo kući nakon što je potratilo sve svoje imanje. Mi smo taj sin i dirljivo je misliti na to koliko nas Otac uvijek čeka i voli. Ali u istoj prispodobi je i stariji sin, koji zapada u krizu pred tim ocem. U nama se naime krije ovaj stariji sin i barem djelomično u napasti smo dati mu za pravo i složiti se s njim. Uvijek je vršio svoju dužnost, nije otišao od kuće, pa je ogorčen kad vidi oca kako ponovno prima u zagrljaj njegovog brata koji se loše ponašao, kazao je Papa Franjo. Istaknuo je i važnu dimenziju u susretu s milosrdnim ocem. Radovati se. Tko ima srce na valnoj duljini s Bogom, kad vidi da se neka osoba kaje, ma koliko ozbiljne bile njezine pogreške, raduje se zbog toga. Ne ostaje nepokolebljivo na njezinim pogreškama, ne upire prstom u zlo, nego se raduje dobru, jer dobro drugoga je i moje dobro. A mi, znamo li mi gledati tako na stvari? Zapitao se Sveti Otac. Nakon molitve Angelusa, još jednom se osvrnuo na rat u Ukrajini, upozorivši na njegovu besmislenost, te rekavši kako rat ne uništava samo sadašnjost, nego i budućnost društva. Rat ne može biti nešto neizbježno. Ne smijemo se navikavati na rat. Moramo umjesto toga današnje ogorčenje pretvarati u sutrašnje predano zalaganje. Jer ako iz svega ovoga izađemo kao što smo bili prije, svi ćemo na neki način biti krivi. Neka čovječanstvo suočeno s opasnošću od samouništenja shvati da je kucnuo čas da se rat zaustavi, da se izbriše iz ljudske povijesti prije nego što on izbriše čovjeka iz njegove povijesti, završio je Papa Franjo. Prije točno 15 godina, 27. ožujka 2007. godine, na poticaj Franjevačkog svjetovnog reda mjesnog bratstva Trsat svoja vrata prvim korisnicima otvorilo je prihvatilište za beskućnike Ruže Svetoga Franje. Tim povodom u svetištu Majke Božje Trsatske slavljena je misa zahvalnica koju je predvodio duhovnik bratstva i prihvatilišta fra Krunoslav Kocijan. Na misi su sudjelovali volonteri, dobrotvori, korisnici prihvatilišta, kao i prodavači uličnih svjetiljki, jednog od resocijalizacijskih projekata ove riječke karitativne ustanove. Današnji dan prilika je za zahvalnost onima koji su prošli kroz prihvatilište, kao i onima koji o njima skrbe, poručuje fra Krunoslav. Tako da smo ispunjeni zahvalnošću i radošću. Zahvaljujemo njima koji su prošli kroz prihvatilište, što su imali povjerenja i raspoloživosti i otvorenosti da kažu što im treba, kako im se može pomoći, što su znali prihvatiti tu pomoć, kao i svima onima koji su im nastojali biti na usluzi, povezati ih i s javnim ustanovama i službama koje im mogu pomoći i nastojati ih ohrabriti i uputiti opet na put života. U proteklih 15 godina kategorije osoba kojima je bila potrebna pomoć prihvatilišta u velikoj mjeri su se promijenile. Dok smo prije 15 godina uglavnom imali korisnike srednje životne dobi koji bi dolazili jer su ostali bez posla, jer su možda zapeli u nekoj ovisnosti. Zadnjih godina imamo sve više starije populacije, ljudi starijih i od 65 godina, koji nažalost ne mogu živjeti recimo sa svojim malim mirovinama, nemaju nikoga od obitelji, u međuvremenu su se razbolili i sve više imamo takvih koji dolaze k nama u prihvatilište, što stavlja pred nas neke nove zahtjeve, jer na primjer netko ko završi na bolničkom liječenju i ako nam iz bolnice socijalna radnica uputi
molbu da ga primimo, mi najčešće moramo, nažalost, odbiti takve jer nemamo mogućnost za njegu i sve ono što bi trebali takvi bolesnici. Priliku za dostojanstveniji život dobili su mnogi od 700 korisnika koji su prošli kroz prihvatilište. Prihvatilište za beskućnike u biti puno mi je pomoglo jer sam bio bolestan čovjek i oni su me tamo spasili, praktički doveli do toga da pokušam ponovo se vratiti u svoj život. Šta sam sad donekle, jer sam bolestan, uspio ja i jedan cimer iz prihvatilišta, zajedno živimo na jednom stanu, plaćamo sve uredno kao svaki građanin, tako da vrlo sam zadovoljan. Danas živite od uličnih svjetilja? Živimo od socijalne pomoći i pomoći njege i od uličnih, za račune sve mi pomaže, tako da nisam gazdi ništa dužan, kao svaki građanin. Nije puno, ali ulični svjetiljke jako puno pomažu. Taj je projekt stvarno za ljude koji nemaju, koji žele da se nešto štedi imaju. Svoj 15. rođendan prihvatilište za beskućnike Ruže Svetoga Franje nastavit će i narednih mjeseci. Idućega vikenda korisnici hodočaste u Međugorje. U svibnju će biti održana humanitarna utrka Đir za Rožice, a u lipnju okrugli stol, te 19. lipnja humanitarni slavljenički koncert Rijeka milosti 3 u perivoju Trsatskog svetišta. 18. godinu u kontinuitetu održan je Riječki planinarski križni put koji je nakon 2 pandemijske godine okupio veliki broj hodočasnika koji su predvođeni riječkim nadbiskupima monsignorem Ivanom Devčićem i nadbiskupom koadjutorom Matom Uzinićem propješačili poznatu stazu od katedrale Svetog Vida preko Kalvarije, Kozale, Svete Katarine i Velog Vrha do Donje Drenove na koje je slavljena Sveta Misa. Bio je ovo u pravom smislu riječi sinodalni hod Riječke crkve na kojem su zajedno koračale i molile sve generacije i članovi različitih molitvenih i redovničkih zajednica, svećenici, a predvođeni obojicom riječkih nadbiskupa. To je naporan križni put, neprestano je uspinjanje, poslije ono strmo spuštanje prema Drenovi, ali je radostan i pobožan. I svake godine je lijepi broj ljudi se odazivao i prihvaćaju taj napor hodanja, uspona i svi su se osjećali zadovoljno i sretnima i raduju se svakome takvome križnom putu svake godine. Pa u tom smislu mi smo radosni da se ta praksa uvela. Uz povjerenstvo za pastoralu organizator ovog događaja je Akademsko katoličko društvo Jeronim, čiji član Miroslav Radić je napisao ovogodišnji tekst. Predsjednica društva poručuje: Evo, danas se uistinu osjetila radost i zajedništvo, hodanja zajedno, čak i u onim teškim trenucima kao što je križ. Puno ljudi je odlučilo biti s nama nakon ove 2 pandemijske godine koje su bile u nešto malo užem obliku. Iznimno smo sretni što su s nama bila oba biskupa i mogu nam služiti kao primjer i uzor požrtvovnosti i hoda ovim putem koji je radostan, ali ne baš tako lagan. Na ovogodišnjem križnom putu sudjelovale su i 2 Ukrajinke, Oksana i Marija, koje su s djecom izbjegle iz ratnog vihora i privremeni dom, zahvaljujući riječkoj nadbiskupiji, pronašle u Zlobinu. Hvala vama što ste nas, zaprosili ste nas sada s vami zajedno biti na ovom križnom putu. Mi smo ovaj križni put posvetili Bogu da pomože nam da bude mir u Ukrajini. Tako nam je to najglavnije u životu sada je to. Kao i svake godine Riječki planinarski križni put započinje oko 13 sati, a završava u večernjim satima svetom misom u crkvi Blažene djevice Marije Karmelske na Donjoj Drenovi. Misu je predvodio nadbiskup Ivan Devčić, a propovijedao riječki nadbiskup koadjutor Mate Uzinić. U nadahnutoj propovjedi, između ostaloga, potaknuo je vjernike da u svakom čovjeku gledaju brata i sestru, kojega se ne smije mrziti, nego tražiti načine njegovog spasenja. To je zapravo preduvjet da ovaj naš hod s Isusom ne završi večeras ovdje u ovoj crkvi, nego se nastavi.
nastavi se onom idite u miru. Nastavi se unutar naših vlastitih obitelji, unutar naših vlastitih župnih zajednica, unutar naše riječke crkve, ali ovog društva u kojemu mi kao riječka crkva vršimo svoje poslanje i kojima smo poslani. Kako? Poslani smo da s njima zajedno hodimo, da hodimo zajedno jedni s drugima, da hodimo zajedno s Kristom, da to zapravo stvarno za ovu našu crkvu onda postane sinodalni hod. Naše poslanje je pomoći Isusu hoditi dalje, pomoći mu da bude prisutan u svijetu po nama, da budemo njegova produžena ruka i njegova prisutnost, kao i oni u kojima on nastavlja ljubiti svijet i činiti svoje djelo spasanja, rekao je Monsignor Uzinić. Cjeloviti tekst Riječkog planinarskog križnog puta u obliku videa biti će objavljen u Velikom tjednu na službenoj mrežnoj kao i Facebook stranici Riječke nadbiskupije te na YouTube kanalu. Hod za život ove se godine održava pod geslom Život je zakon. Za zaštitu života hodat će se subotama i to u 10 hrvatskih gradova. Jako smo sretni zbog toga. Prvi hod je već 7.5. u subotu u Varaždinu, Slavonskom Brodu i Vinkovcima. Subotu iza toga 14. je hod za život u Zagrebu. Nakon toga je hod za život u Splitu i Imotskom i onda zadnju subotu 28.5. se održava u Zadru i u Pločama. A u 6. mjesecu 11.6. u subotu u Osijeku i u Sisku. Veseli što se svake godine sve više gradova uključuje u ovu miroljubivu inicijativu. To je samo dokaz da se svijest o zaštiti nerođenog života sve više širi među hrvatskim narodom. Moram reći da imamo 3 nova grada ove godine, to su Ploče, to je Varaždin i to su Vinkovci i da na neki način ćemo ove godine posebno osjećamo hod za život zbog ove strašne situacije u Ukrajini gdje je jedan veliki dio naših volontera uključen u pomaganje izbjeglicama, u prikupljanje pomoći. Ova činjenica da svakodnevno gledamo ubijanje nedužnih ljudi u Ukrajini nas dodatno senzibilizira za izgradnju kulture života i poštivanja svakog ljudskog života od začeća do prirodne smrti. Kada govorimo o problematici pobačaja, moramo uzeti u obzir cjelokupnu životnu situaciju ne samo majke, već i cijele obitelji. Znamo da je 2/3 žena se odlučuje na pobačaj zbog teških ekonomskih razloga, ali i zbog pritisaka okoline. To je izuzetno su to razlozi zbog koje je važno pružiti podršku svim ženama. Dakle, ali pokušat ćemo i utjecati na aktualnu vlast i pridonijeti tome da vlast više brine o mladima, o obiteljima, o obrazovanju, o otvaranju radnih mjesta kako bi svi oni ljudi koji žele imati djecu i osnivati obitelji, kako bi to mogli i ostvariti, a to će se omogućiti jedino konkretnim društvenim i ekonomskim naprecima. S osobitom radošću najavljam da će se ove godine i u Varaždinu održati hod za život. Subota 7. svibnja u 11 sati, mjesto polaska Stari grad. Dobrodošli ste i pozvani svi. Vidimo se u Varaždinu. Odvažimo se i zauzmimo za one najranjivije u našem društvu. Hodajmo zajedno za život.